najprije bih izrazio sućut građanima i građankama Bosne i Hercegovine na žrtvama poplava i sve ono što je uništeno uz pomoć svih nas i zemalja oko i Europske unije. Nadam se da će biti obnovljeno. Ljudske žrtve se ne mogu vratiti, ali se treba vratiti život na ta područja. Ja se nadam da će to se uspjeti ostvariti uz pomoć svih nas. Hrvatska je pogođena poplavama i okolne zemlje su, ali solidarnost je na djelu i ja se nadam da ćemo i ovu nepogodu proći i da će sve se dobro. Evo, što je cilj ove današnje konferencije Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Austrije? Što je cilj? Jer izazovi u zapošljavanju u vrijeme ekonomske krize, no ekonomska kriza u nas godinama traje, evo kakva su iskustva iz Hrvatske? Pa, Hrvatska je u krizi od 2008. godine, dakle od tada nam pada bruto domaći proizvod i u vrijeme krize zapošljavanje uvijek ima veliki izazov, pogotovo kada govorimo o samoj vladi, o proračunu, jer u vrijeme krize se gube radna mjesta, a ne otvaraju se radna mjesta, tako da imate porast broja nezaposlenih, oni koji gube radna mjesta, ali i oni koji dolaze sa školovanjem. Mi smo krenuli sa mjerama aktivne politike zapošljavanja. Evo, to je i želja da podijelimo i danas naše iskustva na ovoj konferenciji. Dakle, u vrijeme krize država mora podmetnuti svoja leđa i otvarati radna mjesta, jer jednostavno ekonomija i privreda, s obzirom na krizu, nema toliko mogućnosti da otvori radna mjesta koje bi apsorbiralo toliki veliki broj nezaposlenih. Mi smo u mjerama aktivne politike zapošljavanja negdje predvidjeli za ovu godinu oko 500 milijuna kuna sa ciljem da što više mladih ljudi zaposlimo, da im omogućimo da steknu obrazovanje, dodatne vještine, da se zaposle na tržištu rada. Također smo uveli jednu novinu koja je na početku imala dosta kritičara, a na kraju se ispostavilo kao jedna od najboljih mjera koju smo uveli, a to je rad bez zasnivanja radnog odnosa. To znači da mlade osobe koje završe fakultet ili srednju školu mogu se zaposliti kroz poslodavca, a Zavod za zapošljavanje im plaća 1600 kuna troškove puta, mirovinsko i zdravstveno osiguranje. Prošle godine smo negdje preko 15.000 mladih ljudi na takav način zaposlili i pokazalo se da mjera je izuzetno učinkovita. Gledajući njihove šanse nakon tih godinu dana za zaposlenje, preko 60% njih nađe radno mjesto unutar godine dana. Kada govorimo o realnom sektoru, negdje oko 50% se zaposli kod tog poslodavca, jednostavno poslodavac shvati da je ta mlada osoba izuzetno kvalitetna i onda je zaposli. A s druge strane, još jedna mjera koja je bila slabo razvijena u Hrvatskoj je samozapošljavanje. Dakle, svi oni koji imaju želje i volje da se okušaju na tržištu rada, Zavod za zapošljavanje daje inicijalna sredstva 25.000 kuna uz podršku mikrokreditiranja i od 10 tvrtki koje krenu tako, po našim zadnjim podacima, negdje oko 6 ili 7 njih uspije se zadržati na tržištu rada. Treća mjera koja je bila izuzetno učinkovita su javni radovi. Evo i sada ćemo ih upotrebiti i u ovoj sanaciji štete od poplava. Je da lokalna samouprava angažira osobe koje su nezaposlene. Mi preko Zavoda za zapošljavanje isplaćujemo minimalnu plaću, to je negdje prilike oko 2400 kuna neto plus prevoz i na taj način predviđamo da ćemo u ovom trenutku u Slavoniji moći angažirati među 3 i 5000 ljudi na javni rad, dakle čišćenje, sanacije terena. Javni radovi su također zaživjeli, dakle, i prije ovih nepogoda, tako da smo prošle godine preko 15.000 ljudi u lokalnoj samoupravi zaposlili na ovakav način. Jasno da mjere aktivne politike zapošljavanja ne mogu otvarati radna mjesta, oni nisu, dakle, otvaranje radnih mjesta može samo otvoriti ekonomija i porast bruto domaćeg proizvoda, ali u krizi, u vrijeme krize su vrlo značajan mehanizam na koji način smanjiti pritisak na samo tržište rada. Kako se borite sa radom na crno, samo kratko? Pa mi smo, prva mjera koju smo uveli je prijava radnika na mirovinsko osiguranje. Dakle, u Hrvatskoj je prije stupanja na snagu Zakona o mirovinskom osiguranju ove godine u siječnju
bio rok od 8 dana. Dakle, kada vam radnik dođe raditi 8 dana, ste imali vremena da ga prijavite. Mi smo to skratili na 24 sata, tako da radnik mora biti prijavljen u roku do 4 sata, s time da prijava može ići na bilo koji način. Druga stvar je da smo inspektorat rada, koji je bio dio državnog inspektorata, vratili u okrilje Ministarstva rada i mirovinskog sustava sa ciljem da on bude učinkovit. S druge strane, sada krećemo i u ovaj dio koji je vezan uz prevenciju, jer ipak rad na crno je vjerojatno u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj drugim zemljama nešto što je ono uobičajeno. Kazne su za stvaranje tvrtke. Dakle, ako se nađe neko ko je radi na crno, s time da smo omogućili poslodavcima da zatvaranje tvrtke otkupe na način da za svakog radnika koji se nađe da je na crno, umjesto zatvaranja tvrtke može poslodavac otkupiti zatvaranje sa iznosom od 30.000 kuna, on ide i prekršajne prijave i tako dalje, ali može nastaviti raditi. Tako da smo na taj način, mislimo da smo dobre stvari pokrenuli. Ono što predviđamo da ćemo ove godine ponovno se naći ministri rada i inspektori rada, dakle iz Europske unije, ali iz okolnih zemalja, sa ciljem da borbu protiv rada na crno unaprijedimo i da mogu kazati da rad na crno bude rad na bijelo. Koliko ste tvrtki na taj način zatvorili? Pa, gledajući statistiku, mjesečno negdje otprilike oko 15 do 20 tvrtki, ovisno o tome koliko imamo akcija. Ono što se pokazalo, većina poslodavaca u tom trenutku rađe izabere ovu kaznu, dakle, umjesto zatvaranja tvrtke, dakle, da onoliko radnika koliko ih se nađe, da onda oni, evo primjer, jedan hotel u Dubrovniku gdje smo našli 8 radnika koji su bili neprijavljeni, hotel je platio u roku 24 sata 250.000 kuna u proračun Republike Hrvatske i time izbjegao zatvaranje. Hvala. Hvala. Kena Reša, Federalni zavod za zapošljavanje, direktor. Izvolite. Uh-huh. Evo, kakva je situacija trenutno na zavodu za zapošljavanje? Koliko imamo nezaposlenih? Sa našim danom federacijama u evidencijama nekih 391.000 nezaposlenih osoba. Moramo reći standardni odgovor da je ovaj zbir naših evidencija u stvari bio ljudi koji su aktivni potrazi za poslom po standardima međunarodne organizacije rada i jednog broja ljudi, otprilike jedne trećine evidencije koji su zapravo na ovaj način rješili pitanje zdravstvene zaštite. Ova današnja konferencija koja se održava pod pokroviteljstvom ministarstva našeg resornog, svakako korak naprijed i pokušaj da se ovo otvoreno pitanje nerješene zdravstvene zaštite od ljudi građana u federaciji riješi na istovjetan način na koji su druge normalne civilizirane evropske države riješile ovaj problem. Vrlo je bitno reći da je današnji suorganizator i partner organizovanja udara upljanja i Fond za profesionalnu rehabilitaciju Merida Federacije Bosne i Hercegovine koji zaista gradi polagano mehanizme kojim bi ovu najosjetljiviju kategoriju stanovništva povratili u društvu radne procese i to je ono što bi mogla biti iskorak ove konferencije. Iskoristit ću konferenciju da, i vaše okupljanje da najavim jedan novi projekat Federalnog zavoda za zapošljavanje koji je okrenut prije svega rješavanju katastrofalne situacije nastale ovim poplavama i objektivno stanje elementarne nepogode u federaciji. Upravo smo danas održali sekularni odbor koji će vladi i parlamentu federacije Bosne i Hercegovine predložiti program objedinjavanja 2000 radnih mjesta na 3 mjeseca za javne radove u rješavanju golemih problema koji su nastali. Ovim programom aplikacijom bi bilo omogućeno da se praktički svim javnim ustanovama od veterinarskih stanica, lokalnih samouprava, javnih preduzeća u vlasništvu kantona, federacije itd. Nadamo se da ćemo kroz ovaj program uspjeti barem dijelom, jasno je da nemoguće u ovom momentu bilo šta generalno rješavati, ali barem dijelom uspjeti riješiti probleme koji se pojavljuju za vrlo, da kažem, katastrofalnu situaciju koji snalaze najveći dio građana federacije Bosne i Hercegovine. Mi očekujemo da ćemo do četvrtka znati
odgovorni konačni suglasnost federalnog parlamenta i tu je nešto što očekujemo da bi mogla biti predmet interesa privrednih subjekata federacije koji bi imali mogućnost da rješavaju neke probleme. Ovim programom je predviđeno da se pored minimalno ličnog dohotka obezbede i doprinosi za da kaže neke 2000 ljudi u federaciji. Projekat je kreiran kao tromjesečni, bar dok ne vidimo ovaj prvi udar kako će proći, pa postoji mogućnost da ćemo tamo za prilike u 8. mjesecu možda ponoviti neke aspekte ovog programa. Mislim da je to ono što je u ovom momentu bilo najinteresantnija predstavnica sedme sile. A s kojim vam se financirali? Mi bi, mi bi iz sredstava, iz doprinosa koji je prihodovan za zapošljavanje, neke dva manja programa koji su bili prvo projekti za ovu godinu ugasili, jedan dio sredstava koji su predviđeni za pripreme za rad, pošto objektivno u ovoj situaciji kada su stotine firme pod vodom, nemoguće očekivati neke programe treninga u privatnim subjektima. Ta dva programa bi ugasli, integrisali nešto administrativnih sredstava iz prethodne godine, i prilike je formirao program težak 3,5 miliona konvertibilnih maraka koji bi nam dao mogućnost da kroz buduća 3 mjeseca dođemo barem do nekog poboljšanja situacije u federaciji. Hvala vam. Hvala. Evo dakle, zašto je organizirana ova konferencija? Vrlo je zanimljiv naziv. Koji su ciljevi, dakle? Što se njome želi postići i mislite li da ima nade za naš sustav, za nezaposlene, s obzirom čuli smo malo prije koliko ih ima? Pa vidite, ono što je očito najveći problem u Bosni i Hercegovini, a u zemljama u regiji, to je problem kako zadržati radna mjesta, odnosno kako brže stvarati nova radna mjesta nego što se pojavljuju novi nezaposleni na evidenciji Zavoda za zapošljavanje. Ono što je evidentno jedan od gorućih problema, to je ta neusklađenost obrazovnog sustava Federaciji Bosne i Hercegovine u Bosni i Hercegovini sa potrebama tržišta rada. Odnosno, mladi ljudi kad završe fakultet ili srednju školu, vrlo se rijetko mogu nadati brzom zaposlenju, najčešće završe na zavodima za zapošljavanje. Odnosno, naš obrazovni sustav proizvodi kadrove koji trenutno nisu potrebni tržištu rada. Sličnu situaciju imamo dakle, i u zemljama u regiji odakle i dolaze ovi predavači. S druge strane, imamo jednu zemlju koja je dosta blizu nama, s kojoj smo nekad bili u jednoj državnoj zajednici, koja trenutno ima najbolje programe socijalnog zbrinjavanja, zapošljavanja ljudi. Općenito smatra se da Austrija, kad je pitanje ovaj dio Europe, ima najbolju stabilnost, odnosno usklađenost obrazovnog sustava sa potrebama tržišta rada i s te strane smo željeli i dovesti predavače upravo iz te zemlje. I za Republike Hrvatske oni imaju ogromne probleme, puno veće možda nego mi u onim brojkama, međutim dosta ih uspješno rješavaju, tako da svako neko interesantno iskustvo koje može pripomoći nama je tu. Ovdje od domaćih predavača imamo predstavnike Ministarstva Zavoda za zapošljavanje, pa i privatnih agencija, Centra civilnih inicijativa, dakle kako oni vide na ovaj problem i što bi oni predložili vladnom sektoru, kako se nositi sa ovom problemom. To uglavnom se radi u grubo o tim temama. U Hrvatskoj imaju strategiju, imamo li? Mi smo imali jednu koja se baš nije provodila. Iz jednostavnog razloga, vidite, do ove godine aktivna sredstva za zapošljavanje, za aktivne politike zapošljavanja su bila vrlo mala i nisu mogla dati nekakvog učinka. Međutim, ove godine federalna vlada je iz sredstava proračuna za aktivne politike zapošljavanja izdvojila više sredstava nego sve dosadašnje vlade zajedno. Također, zatekli smo ogroman dug koji smo morali isplatiti razvojačenim braniteljima po jednom zakonu iz 2006. godine, opet iz aktivne politike zapošljavanja. S druge strane, na Zavodu za zapošljavanje, odnosno i tih sredstava koje bi trebala ići u aktivne politike zapošljavanja, plaćamo zdravstveno osiguranje nezaposlenima, što je također jedan od problema. Smatramo da taj vid treba ostati u pravu, međutim, mislimo da se treba plaćati sa nekim. Mali federacija, strategija, kako postoji mlade ljude, posebno mlade uzavne ljude koji nam masovno bježe iz Bosne i Hercegovine.
bitno. Ja upravo to sam malo prije to rekao. Znači, treba se uskladiti obrazovni sistem za potrebno. To je jedini moguće. Da bi naše gospodarstvo, odnosno gospodarstvo bilo konkurentno i mogućnost održati mlade u Bosni i Hercegovini. I druge zemlje u regiji koje su razvijenije od Bosne i Hercegovine imaju tako. Uzmite statistički koliko, na primjer, visoko obrazovani ili doktora znanosti, on pušta visoko obrazovani ili Republiku Hrvatsku. Dakle, sve zemlje u regiji se nose s tim problemom, ali sve zemlje idu i prema usklađivanju tog problema, dakle da se obrazovni sistem iz onog nekakvog pasivnog malo više aktivira. Vi ste kazali da to treba uraditi, a međutim niste kazali tko treba to uraditi. Čija je dužnost? Vlast. Dakle, mi, kao što imamo nekoliko okvirnih zakona o obrazovanju na razini države, trebamo, na primjer, jedan od prioritetnih zakona je zakon o obrazovanju odraslih, kojeg nema u federaciji. Dakle, u nekim županijama nešto ima, ali to na razini federacije i na razini države nije uređeno. Kakva je uloga vašeg ministarstva u tom poslu? Mi u tom poslu kao ministarstvo rada ukazujemo na nužnost mijenjanja tih zakonskih regulativa, koje je istina i kad se urade jako teško idu. Primjer je naš zakon o radu koji stoji 2 godine i ne šalje se u parlamentarnu proceduru zbog neslaganja naših ekonomsko-socijalnih partnera sa vladom federacije, zbog nekakvih rješenja u zakonu. A s druge strane, kad je u pitanju upravo taj zakon, imate paradoks da je taj zakon jedna od poluga da se puno rigoroznije kažnjavaju oni koji zapošljavaju radnike na crno. Po sadašnjem zakonu koji je važeći Federaciji Bosne i Hercegovine, kazne su mizerne i upravo smiješne. Zbog toga se dešava to što se dešava. A vidite, naši ekonomsko-socijalni partneri jednostavno dozvoljavaju da novi zakon koji, usput rečeno, ima i suglasnost međunarodne organizacije rada, ne ide u parlamentu. Možete li par riječi reći o kako će vaše ministarstvo djelovati sljedećeg dana u vezi s poplavama? Mi smo već jučer smo donijeli odluku na vladi federacije i upravo jutro smo razgovarali o tome sa direktorom Zavoda za zapošljavanje. Mi ćemo odvojiti značajan dio sredstava, 2-3 milijuna maraka, za zapošljavanje nekoliko tisuća ljudi koji će raditi na saniranju nastalih šteta u iduća 3 mjeseca. S druge strane, Ministarstvo rada ima intenzivne pregovore sa nadležnim organizacijama koje se bave zaštitom djece i obitelji, prvenstveno UNICEF-om, i tu ćemo napraviti neka od dana aktivnosti. Kontaktirali smo sve centre za socijalni rad na ugroženim područjima, sva ministarstva, da dostave federalnom ministarstvu potrebe i one informacije koje oni imaju do sada, a i idućih nekoliko dana koje će imati, kako bismo mogli napraviti za vladu nekakav plan otklanjanja nastalih šteta. Mada kažem, bez nekakve, mislimo, svi to znamo, da bez značajne međunarodne pomoći da ćemo se mi sami teško izboriti sa ovim. Jednostavno se radi o kataklizmi, ne znam će nikoga. Ja bih se vratila ovom zapošljavanju u problema ekonomske krize. Hrvatska, evo kazali ste, ima velike probleme, ali se uspješno se s njima imaju svoju strategiju i koliko smo svaki mjesto misliće, Hrvatska zapošljava i sve nekako ide na teret, odnosno plaća zavod za zapošljavanje. Ako bismo mi uzeli dobre primjere iz susjedstva, recimo te dobre primjere iz Hrvatske, bi mi mogli na taj način? Mi moramo prije svega promijeniti zakonsku regulativu. Nama je zakonska regulativa glavna kočnica svakog razvoja u svakom smislu. Bismo li mi financijski mogli to podnijeti? Kako Hrvatska? Pa mi smo u svakom slučaju siromašniji od Hrvatske. Tako da su i naši programi i sredstva usmjerena u ovo značajno manje. Hrvatska samo od turizma ima, ne znam koliko više, nego je cjelokupni proračun. Napunjen je Zavod za zapošljavanje. Ali kažem, ove godine je to 30 miliona. Do sada je to bilo vrlo, vrlo malo. Hvala.